Idemo po još detalja uživo do Vašingtona saznati šta sve ovo znači. Ivica Puljić sve prati. Dakle, ovo je 9. povećanje kamatnih stopa, ako se ne varam. Ivice, kako će se ova odluka Feda odraziti na američku ekonomiju? Šta sve to može da znači za građane? Vidi, Saša, moglo bi se reći da je ovdje u igri zapravo odnos uzroka i posljedica, zato što bi viša kamatna stopa mogla smanjiti inflaciju, ali time bi se moglo previše usporiti gospodarstvo i postaviti veće izazove za bankarski sektor. Središnja banka je dugo bila pod pritiskom da učini nešto kako bi smanjila inflaciju. Podizanje kamatnih stopa jedan je od rijetkih zapravo alatki koje stoje na raspolaganju. Prošle godine Središnja banka je postepeno povećavala kamatne stope koje su sada između 4,75 i 5% u pokušaju smanjivanja inflacije koja je prošlog ljeta, da podsjetim, iznosila čak 9%. No nakon iza povijesnih kolapsa, spašavanja zajmodavaca, evo i u posljednje vrijeme, i u Americi i inozemstvu, sve bi moglo rezultirati, čini mi se, strožim kreditnim uvjetima i za kućanstva i poduzeća, te utjecati na ekonomsku aktivnost, zapošljavanje i inflaciju. To znači potencijalno veće troškove posudbe novca za sve, od zajmova za stan i automobile, sad je to negdje 6,5%, do kamatnih stopa na kreditnim karticama. Posljednjih mjeseci inflacija je usporila, ali je i dalje visoka. Potrošačke cijene, na primjer, još uvijek su oko 6% više nego što su bile u ovom trenutku prošle godine. To je veliki udarac za američke građane. A takva bi povećanja mogla ubrzati mogućnost ulaska zemlje u recesiju. Opet, više kamatne stope osmišljene su kako bi se smanjila ekonomska aktivnost, uključujući i potrošnju i zapošljavanje. A smanjenje bankarskog kreditiranja također bi moglo smanjiti ekonomsku aktivnost i pridonijeti usporavanju. Ako potrošnja, zapošljavanje i posuđivanje previše padnu, to je opet recept za recesiju. Dakle, vrlo komplicirana situacija. I za kraj par brojki. Da podsjetim, između prosinca prošle godine, odnosno 21. i prosinca prošle godine u Americi je postotak onih koji su, zapravo koji nisu bili sigurni da mogu osigurati hranu na stolu, povećan na 24,6%. Razlog poskupljenja inflacija. Da podsjetim, gorivo je poskupilo 55%, grijanje 26%, zdravstveno osiguranje 12,5%, vrtići 14% i tako dalje. Tako da je veliki broj obitelji tražio humanitarnu pomoć. Za kraj, nije sve poskupilo samo u vašoj zemlji, inflacija je mnogo širi fenomen i problem. Ivice, hvala lijepo na svim objašnjenjima i porukama. Dakle, uživo iz Vašingtona, Ivica Puljić.